Težak zločin u Livnu, 35-godišnji Ante Ničo je ubio je majku, brata i snahu. Zločin je počinio u obiteljskoj kući u livanskom selu Suhača. Ubojica je u bjekstvu. U policijskoj stanici u Livnu sinoć oko 22 sata prijavljeno je da je u mjestu Suhača u porodici Niče došlo do ranjavanja više osoba. Obilaskom i ulaskom u prvi kat obiteljske kuće zatečeno je beživotno tijelo ženske osobe. Ulaskom na gornji kat iste obiteljske kuće zatečena je još jedna ženska osoba u beživotnom stanju. Znači u stanju dežurnog liječnika doma zdravlja konstatirana je smrt. Nažalost, negdje oko 1.30, ova osoba koja je u početku bila ranjena je preminula na putu prema kliničkom bolničkom centru Split. Osumnjičeni za ubistvo majke, brata i njegove supruge je Ante Niče, koji je od ranije poznat policiji. Višestruko ubistvo najvjerovatnije je počinio nožem i to samo nekoliko sati nakon izlaska iz pritvorske jedinice kazneno-popravnog zavoda Mostar, gdje je proveo 30 dana zbog nasilja u porodici. U zadnje vrijeme odao se tome drogi. I to mu je problem bio u zadnje vrijeme, u krivo društvo, upao na krivom mjestu. Mater mu nije mogla opstati. Anto Niče je u bjekstvu, a za njim je raspisana potjernica. U potrazi sudjeluju policijski službenici policijske uprave i stanice Livno, jedinice za podršku kantonalnog MUP-a, te pripadnici MUP-a Unsko-sanskog kantona i granične policije Bosne i Hercegovine sa psima tragačima.